Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i ovoga četvrtka i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Konsenzus. Tema našeg današnjeg druženja je život građana grada Makarske, svi oni razvojni projekti koji bi se trebali ili će se dogoditi u budućnosti u gradu Makarskoj. Naš današnji gost u emisiji Konsenzus je predsjednik gradske organizacije Živog zida grada Makarske, gospodin Toni Han. Ostanite s nama u narednih 20 minuta. Gospodine Han, dakle, u Makarskoj ogranak Živog zida djeluje evo već punih godinu dana, možda čak malo više. U ovih godinu dana kako ste zadovoljni rezultatima vašeg grada? Vi ste, dakle, predsjednik Makarskog ogranka Živog zida. Pa evo, izuzetno sam zadovoljan, pogotovo sad s ovim izborima, gdje smo osvojili 4,5% glasova, blizu smo bili pragu od 5%, što je stvarno izuzetno za nas uspjeh, jer nismo imali baš mjerodavnu reklamu s ostalim strankama i niko nije čak ni nekakve nade upućivao u nas, dok se to preko noći promijenilo. Organizacija počela otprilike godinu i nešto dana sa djelovanjem, gdje se okupila nekolicina cura i mladića koji su nezadovoljni stanjem u svome gradu. Zapravo to su većinom mladi ljudi od 20 do 30 godina koji apstiniraju politike, ali jednostavno vrijeme se mijenja, ljudi se mijenjaju, djelovanja također. I većina naših sugrađana i sugrađanki je iselilo vanka, trbuhom za kruhom, iako smo mi tu u turizmu gdje bi stvarno trebali živjeti dosljedno i kako spada. Kada ste zapravo krenuli cijelu ovu priču, kada je osnovan ogranak Živog zida u Makarskoj, imali ste tek nekoliko članova, doslovce ste se mogli prebrojati na prste jedne ruke, sada iz dana u dan broj članova raste. Pa opet je to krenulo se preko noći, znači okupilo se nas nekolicina u mojoj konobi na Vrpolju, gdje smo počeli širiti ideju i gdje smo se počeli nalaziti preko toga Facebooka, aha, pa imamo ista mišljenja, imamo se upoznati, ako smo se znali svi iz viđenja tu. Da je to krenulo sa 20 ljudi kod prvog dana organizacije Živog zida u Makarskoj, da bi to naraslo do 300 članova. I što je meni najviše tu zapanjujuće, da je tu preko 70 članova srednjoškolaca. Znači, mladi ljudi koji već sada shvaćaju te probleme, već shvaćaju šta njih dočekuje s prvom godinom faksa ili s prvim godinama rada nakon završetka svoga školovanja. Nisam siguran koliko to ostali mogu shvatiti, jer svi žele svoj pomladak u stranci. Ali pomladak u stranci ovaj put nije osob iz interesa. Ovaj je pomladak krenio čisto iz shvaćanja jedne ideje i shvaćanja da mi moramo svi biti jednaki pred sustavom. Osim što ste prepoznati među građanima, dakle među biračima, prepoznati ste i među političarima, kolegama. Sve više vas iz dana u dan kolege, političari, stariji, iskusni uvažavaju. Pa isto nekakvi, ono reći, pozitivni šok za mene. Znači, nisam očekivao da će mi se ti ljudi jednog dana obraćati na ulici. Šetnja rivom svaki put me iznenadi, prilazeći, pružajući mi ruku, pitajući da li sam zadovoljan s nekakvim rezultatom, šta očekivan, već nam ti stari iskusni daju K2 mjesta u vijeću, zašto treba 500 glasova, vrlo smo blizu tome. Jednostavno, mislim da radim pozitivno i da bi tako trebali nastaviti, a sigurno svako novo iskustvo, kao evo i danas, će nam pomoći u daljem radu. Parlamentarni izbori na kojima ste ostvarili vrlo dobar rezultat svojevrstan su indikator za nadolazeće lokalne izbore koji nas očekuju dogodine u svibnju. Kako se Živi zid u Makarskoj priprema za nadolazeće lokalne izbore? Pa iskreno mogu reći da imamo već par projekata koji bi mogli zaživiti, jer se već spremaju nekoliko godina. Imamo nekoliko također projekta sa strane koji smo preuzeli i nadopunili s našim idejama i stavovima što se tiče turizma. Izlazimo sigurno samostalno na izbore,
Sigurno nećemo nikad prihvatiti ruku HDZ-a, SDP-a dok se ne promijeni cijeli taj sustav. Iako vjerujem stvarno da ima i sa strane ljevice i desnice vrlo kvalitetnih ljudi koji ne mogu doći do izražaja u svojim strankama, ali sam siguran da će mi izaći i oni na izbore i nas podržati, jer jednostavno Makarska sutra mora postojati, Makarska u prošlosti se mora zaboraviti. Jednostavno, mladi obrazovani ljudi će jednostavno doći jednog dana na izražaj. Hoćete li na izborima imati svog kandidata za gradonačelnika ili ćete samo utrku za ulazak u gradsko vijeće? Što se tiče gradonačelnika, imamo već neki par kandidata. Ko će na kraju ići predstavljati, to jednostavno mora odlučiti članovi. Mi smo se između sebe odlučili, jedan član, jedan glas, što je po meni najpravedniji sustav, i ko skupi najviše ruku, taj nas ide predstavljati i polažemo sve nade u njega. Evo, rekli ste već niste otvoreni za političke suradnje sa dvijema najvećim političkim strankama u Hrvatskoj, HDZ, SDP. Neko od manjih stranaka je li vam možda naklonjen u ovom trenutku, je li vam sklon vašim političkim idejama ovdje na području Makarske, s kim bi mogli koalirati? Pa što se tiče nekakve suradnje i bliskosti ideja aktivizma, najbliže nam je Agenda mladih demokrata, koju trenutno predstavlja Ivan Šimić i gradski je vijećnik također. Za sve ostale nismo dobili nekakve ponude. Iako stvarno očekujem da ćemo se sastati s nekim manjima za istim stolom, čuti šta žele, njihove ideje, stavove, da se komponiraju sa našima. Tko zna šta se može dogoditi. Gospodine Han, sa pozicije mladog čovjeka koji je odrastao, koji živi ovdje u Makarskoj, i sad sa pozicije političara, predsjednika gradske organizacije Živog zida u Makarskoj, kako biste ocijenili rad u protekle 4 godine aktualnog gradonačelnika gospodina Tonča Bilića iz SDP-a? Prvenstveno pasivnost, nezainteresiranost prema svojim sugrađanima. Nisu se pokazali kompetentni u rješavanjima problema. Znači, non stop je bila nekakva kritika i petljanje u klupko umjesto konstruktivnih rješenja, što svi očekujemo. Jer budućnost je tu pred nama. Ne možemo ovisiti uvijek tako istim poltronima u gradu. Gradska vlast sa Tonijem Bilićem sigurno pada. Znači, odlazak Zorana Milanovića je odlazak i dijela SDP-a koji mu je bio naklodan. Vjerujem da će sigurno se posložiti u svojim redovima i izvući ono najbolje što stvarno očekivan od njih, da bi danas sutra nekakva sigurna suradnja mogla postojati u gradu, jer svi smo građani ovoga grada, Makaranin koji tu živi i stvara tu Makarsku. Koliko je aktualna vlast sa gospodinom Bilićem naklonjena mladim ljudima? Evo, kazali ste u svom uvodu da sve više mladih Makarana je odlučilo napustiti ovaj grad. Pa nažalost se to događa. Živimo u turizmu, živimo u pojasu kojem bi stvarno trebali živjeti, kako bi se reklo, kao bubreg u loju. A šta se dešava? Mladi odlaze, oni koji su podobni imaju koncesije i dobro im je, a zapravo svi bi trebali biti u istom bubnju, da nam bude jednako, da dobijemo svi iste šanse kako smo zaslužili i da onda ide tim tokom cijela ta priča u radu. Znači, socijalna neosjetljivost, mogli bismo tako kazati. Za sigurno. Što se tiče još nekakvih, da tako kažem, vaših zamjerki na račun gospodina Bilića, koje bi to zamjerke bile? Osobno, ja nemam ništa protiv njega. Ali jednostavno, cijela ta, ajmo reći, ideja oko tih ljudi je pogrešna. Znači, vraćamo se non stop u prošlost umjesto da gledamo prema naprijed. Odluke njihove kose se sa svim pravilima turizma. Struka ne dolazi do izražaja, nego dolaze osobni interesi kroz rješavanje svih situacija u gradu. Tako da jednostavno smatram da Tonči Bilić jedan obični pijun koji se tu našao i na kraju će samo ispasti koletarna, ajmo reći, žrtva.
Makarska je turistički grad koji u većim dijelom živi isključivo ili 90% od turizma. Da li ova vlast aktualna sada pogoduje razvoju turizma u gradu Makarskoj? Je li u ove protekle 4 godine donesen i jedan projekt koji se tiče razvoja turizma u Makarskoj? Pa ne mogu reći da se ne ulaže u Makarsku. Znači, sve to ulaganje pratiti znači aktivnost toga turizma, ali to sasvim nedovoljno. Ti projekti nisu realizirani do kraja. Znači, ne možemo napraviti lukobran gdje se eksploatacija materijala vrši više od 100 km izvan grada, dok zapravo tu imamo projekt sa već razrađenim tunelom koji vodi do prometovih garaža. Prometovih garaža gdje bi se pomaknuo semafor 200-300 metara naprijed, svako malo imamo prometnu nesreću, gdje bi se morao uvesti kružni tok. Tamo kraj lukobrana bi postavili trajektno pristanište, makli bi neredu na Makarskoj rivi što se tiče gužva turista, povećali bi broj prolaznosti transfernih gostiju i putovanja trajekta, povezali bi još veću suradnju sa otocima, što i moramo, jer su na to prvi susjedi. Znači, svi ti projekti nisu realizirani do kraja. Imamo to što imamo, borimo se. Sad, dokle će to trajati, pokazat će jednostavno gosti koji dolaze i koji ukazuju koliko su oni uopće zadovoljni samim napredovanjem iz godine u godinu. Dakle, jedan od problema grada Makarske, koji je izrazito turistički grad, kao što smo rekli, je i nedostatak komunalnih redara na području. U Makarske djeluju samo 4 komunalna redara, za razliku, recimo, od Baške Vogde, gdje ih ima na desetke. Pa, zasigurno je jedan od vodećih problema. Šta se tu događa? Ta 4 komunalna redara ne stignu, ni da hoće da rade 0-24, sve pozicije, štace, kako bi mi rekli, gdje se odvija, znači, gdje nije sukladno sa gradskim zakonom, tipa koncesija, izlazak na crno, ometanja u radu turizma, šta se događa? Znaju se obnavljati zgrade gdje se štema usred ljeta, što stvara buku. Gost je tu došao, platio nekoliko stotina eura za 4-5 dana odmora, zašto bi on slušao tu buku? Jednostavno, ti komunalni redari nemaju dovoljno vremena izaći na teren, opomenuti, naplatiti kaznu. Imali smo donedavno slučaj gdje je gospodin Junjović, što drži promet Makarska buseve, obnavljao svoju kuću, vilu 50 metara od plaže cijelo ljeto. I redovno je dobivao od grada svakog dana 200 kuna kaznu. Što jednostavno, tako može izdvojiti i 20.000 kuna dnevno za kaznu. Ono što bi se mi htjeli zalagati je da bude u gradu 20 redara. Da bude na svakom kvartu, svakom poziciju po 3-4 redara. Da bude produktivnost, da budu bliže sa građanima. Mislim, toliko ima tih zahtjeva, pritužbi. Ta 4 komunalna redara ne mogu odraditi sve ta naše zahtjeve da bi turizam se poboljšao. Što se tiče same zabrane izvođenja radova u turističkoj sezoni, tu ste uložili jednu primjer. Pa, zabrana je zapravo do sad bila do 15.9. ove godine su pomakli do 1.10. A mi moramo ići na produženje sezone, da sezona dođe do 15.11. Normalno se mora izvaći u susret građevinarima, jer ti ljudi opet imaju svoje obitelji i moraju ostati na plaći koji njihovi šefovi firmama izdvajaju za njih. Ali jednostavno, treba se vidjeti u gradu taj omjer, koliko pati turizam radi 5-6 većih firmi i građevinara. Znači, mora se naći taj jedan kompromis. Znači li to da gradska vlast zapravo pogoduje građevinskom lobiju ovdje u Makarskoj? Pa zasigurno pogoduje, zato što zakon koji nama komunalno redarstvo non stop zagovara, da uklanjanje konstrukcija, kopanje sa bagerima za nekakve radove, da sve to spada pod grube radove. Zapravo štemanje za instalacije i sve ostalo što stvara jako buku su zapravo građevinski grubi radove.
izlazak na njihov komunalnih redara na teren, dolazi do toga da se opomene izvođača 2-3 puta i oni ponovo nastavljaju. A gosti nam bježe, bune se, pišu negativne komentare i sad zapravo grad treba prosuditi jel želimo turizam ili želimo betonizaciju grada. U svakom slučaju jedna negativna slika Makarske odlazi u svijet. Na ono što bi se trebalo raditi u gradu Makarskoj, a ne radi se, je proširenje prometne infrastrukture, odnosno obogaćivanje prometne infrastrukture i povećanje broja parkirnih mjesta. Prometni problemi u Makarskoj su izrazito veliki, odnosno naglašeni. Tijekom cijele godine, a pogotovo u špici turističke sezone, kada se broj gostiju u Makarskoj, odnosno broj stanovnika, udvostruči. Pa zasigurno sa sve većom betonizacijom, dizajnjem zgrada gubi se na parking mjestima. Sve te zgrade koje su napravljene u bivšoj državi nisu planirana da svako kućanstvo ima po dva prijevozna sredstva. I tu se sad dogodio jedan džumbus nakon 40-50 godina gdje stvarno u gradu ljeti je parking puka sreća ako se nađe u roku pol sata. To se vrlo lako može riješiti. Imamo par lokacija u gradu gdje se mogu napraviti podzemne garaže sa par katova, gdje bi bio smještan kapacitet oko 600-700 vozila. Ali opet to nije neko trajno rješenje. Trajno rješenje je da se spriječi daljnja betonizacija, da se inspekcija počne izlazi na teren i da te garaže ne budu poslovni prostori i apartmani, nego da te garaže služe svoje svrsi, da budu garaže. Je li šta gospodin Bilić po tom pitanju radi u protekle 4 godine? Jako je prometni inženjer, nažalost nije. Kraj autokluba gdje on radi, svaki dan je blokirana jedna strana ceste gdje stvara se gužva, zapravo to je dvosmjerna ulica, ne jednosmjerna, ali očito to njemu ne smijeta. Pauk tamo nikad nije diga auto zbog nepropisnog parkiranja na zebri i zaklanja jedne strane ceste, tako da od njega ne očekivam nikakvo rješenje. Hoćete li kao gradska organizacija Živog zida sa nekakvim konkretnim prijedlozima, rješenjima uputiti nekakve zahtjeve, apele gradskoj vlasti? Projekti koji sam zavis čeka pišu se, znači uzimamo isto dobra rješenja i dobre namjere ostalih, tako reći, kolega u politici, gdje se mora naći zajedničko rješenje za zajednički interes svih građana ovoga grada. Zasigurno ćemo imamo skoro 7 mjeseci do izbora napisati projekte što se tiče od parkinga, turizma pa nadalje, sve što nas smeta, sve što želimo poboljšati u gradu. A sad koliko to može podržati tada izabrana vlast, vidjet ćemo. Bili ste mi u neformalnom razgovoru spomenuli učestale izmjene prostornog plana uređenja Makarske gdje se negrađevinske zone mijenjaju konstantno u građevinske. Pa eto, to se događa u svakoj sredini. Znači, opet se ne stvara se plan, nego se opet pogoduje. I zapravo sva ta zelena površina koju gledate Makarsku samora, što daje jedan cijeli kompaktni dio Biokova, zelenila, grada, mora, što stvarno mediteranski biser po meni. Događa se opet ta betonizacija u dijelu gdje ne smije biti betonizacija. I gradske vlasti opet to podržavaju, HDZ, SDP, jedni drugima dižu ruku, zapravo na kraju pokazali da su jedna te ista stranka. Znači li to da u Makarskoj zapravo vlada koalicija HDZ? Nažalost, da. Dobro, što se tiče smjera u kojem u ovom trenutku Makarska ide, u kojem se Makarska razvija, kako bi se to cijenio? Pa nije u svim segmentima loš. Događaju se vrlo, po meni, cool stvari. Diže se, ajmo reći, jedan kulturni nivo, ali opet od strane pojedinaca, koji nema nikakvu podršku u gradu. Događa se već zadnjih 5-6 godina, koliko ja znam, nisam siguran, Wine Expo, koji bi treba širiti svoje poglede, njega je osnova pokojni Mike Ožić Bebek, momak koji stvarno eto, je zaslužan i koji je ostavio za sebe taj neki duh svega
inovativnog, što bi Makarska trebala početi raditi za svoje građane. Događaju se razno razni koncerti, jazz festival, Mafest se događa, sve više imamo biciklista u gradu, znači negdje napredujemo. Samo je opet inicijativa pojedinaca, nije... Inicijativa pojedinaca, a nisu podržani od gradske vlasti. To je po meni jedan veliki problem. Podrška je triba uvijek. Grad Makarska ima problema sa zbrinjavanjem komunalnog otpada. Je li se što dogodilo u protekle 4 godine po rješavanju tog problema? Znači, nismo se makli s mrtve točke. Ja ne znam točne informacije gdje sada grad Makarska odvozi smeće i koliki je točno trošak. Znam samo da su prijavili 68.000 kuna onoga povratnog komunalnog otpada, boca, plastična, papir, staklena, staklo, ne znam nija više što. Gdje po meni prosječni skupljač boca u Makarskoj može sakupiti da bi se uveo u zimu sa svojom obitelji i izdržao svu to surovu situaciju u kojoj se nalazi. Zbrinjavanje komunalnog otpada bi se vrlo lako mogao riješiti, ali je tu malo specifična situacija jer Biokovo spada pod park prirode. Šta bi se tu sad moglo riješiti, kroz koje projekte Europske unije bi se našlo rješenje, ali zasigurno bi reciklaža bila pod broj 1. S tim bi se smanjile komunalije, građani koji žive u gradu Makarskoj, znači koji stvaraju taj grad, koji su tu 365 dana u godini, bi zasigurno trebali dobiti manje komunalije. Jer mislim da smo stvarno preplatili kroz te silne račune, a nismo dobili ništa. Nismo dobili nikakvo rješenje. A žalosno je da u 6. mjesec, kad je skoro 30 i nešto stupnjeva vanka, bude štrajk. Spomenuli ste dakle Biokovo kao park prirode. Koliko se u Makarskoj ulaže u protupožarnu zaštitu? Navodno se u protekle 4 godine ništa nije dogodilo po tom pitanju. Pa ulagali su protupožarne puteve na predjelu Velikog brda, gdje je stvarno izbio veliki požar. Ima i više godina od toga, ali to nije rješenje. Rješenje je, za koje ja mislim da bi bilo djelotvorno, je u obrađivanju zelenih površina. Znači da damo bespovratna sredstva svima onima koji žele uložiti u masline, u vinograde, znači samo ono čega može nastaviti dalje živjeti, a koje neće biti štetno što se tiče požara. Imali smo stvarno puno situacija gdje bi požar od više hektara došao do maslinika ili do vinograda i tu bi ga se uspjelo sanirati. Znači, zašto ne bi počeli uljepšavati ovaj grad i okolicu, napraviti jednu novu silicijsku dolinu, Provansu. Mogla bi to biti suda lavanda i smilje umjesto borova. Na taj način bi se možda mogla povećati i poljoprivredna proizvodnja, odnosno gastroenološka ponuda. Potakli bi opet malo gospodarstvo, malog čovjeka. On daje neku vrijednost. Znači, ne možemo se baviti non stop nekakvom preprodajom. Mi moramo stvarati nove vrijednosti. I ta nova vrijednost mora imati cijenu, mora imati podršku, mora imati zaleđenu svih nas. Pogotovo oni koji sjede tamo u općini. Stvaranje novih dodatnih vrijednosti pogoduju nam i fondovi Europske unije. Imate li informaciju koliko se u protekle 4 godine ili u mandatu aktualnog gradonačelnika povuklo novca iz fondova Europske unije? Je li se išta dogodilo po tom pitanju? Nema ni informacija. Znam samo da lokalno djeluje Lag Adrion sa gospođom Dragicom Roščić, gdje rade nekakve projekte i pratim ih u zadnje vrijeme i dosta mi se sviđa sva ta ideja. A što se tiče grada i Tončija Bilića kao predstavnika, vrhovnog poglavara, ja mislim da projekti su se jako malo realizirali. U zapravo gradskoj upravi nema stručne osobe koja bi mogla pisati projekte za Europsku uniju. Stručne osoba uvijek ima, ali ne mogu doći do izražaja ako taj projekt nije nekome namijenjen. Znači, uvijek se vrtimo u istoj priči. Gospodine Haner, za kraj ovog našeg druženja ovdje u Makarskoj, vaša poruka svim mladim Makaranima, svim onima koji ovdje ipak planiraju ostati živjeti, koja bi bila? Ustanite,
borite se, niko vam neće ništa dati i pokloniti, ne tražim od vas nikakvi angažman, niti da se pridružite nekako našem otporu, jednostavno tražim da se osvijestite. Znači, svi smo u ovom gradu isti, svi zaslužujemo isto, podjednako, ali neko se mora istaknuti, neko se mora potruditi. Naši možda roditelji su 90-ih išli se boriti s puškama, mi da se danas moramo boriti sa riječima i djelima. Evo, hvala vam lijepo. Hvala vam. Recite mi, kako je živjeti u Makarskoj, kako je gradska uprava, kako je vlast? Zavisi kako ko rješava svoje probleme, za nekoga je dobro, za nekoga nije. Svakako. Ima nešto dobro što se dogodilo u njegovom mandatu ili samo loše stvari? Ma ima i dobroga i lošega. Nisu riješili problem odvoza smeća, to je najveći problem. Svak se nada da bude bolje i bolje, ali evo. Nemaš njima posla puno. A recite mi, šta bi trebalo popraviti u Makarskoj, šta treba raditi, na čemu? Pa, na parkiralište. Što bi trebalo popraviti? Sadržaj koji Makarska nema, a da bi produžili tu sezonu, jer nema povijest. To se treba nadoknaditi na drugi način, to su ti sadržaji. Ne znam, znači za i onu stariju nekakvu klasu, ne mogu reći klasu, uzrast. Puno, znači trgovački, jedan veliki trgovački centar. Osnovna stvar koja fali Makarskoj, to je rješenje, odnosno nekakva zgrada koja je u velikim središtima, to je već napravljeno, poznata stvar. Mjesto za parking gdje se može dobiti jedan krasan poslovni prostor. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovom tjednom izdanju emisije Konsenzus. Hvala vam lijepa na pozornosti. Ovim putem pozivamo sve građane grada Makarska, ali i sve ostale naše gledatelje, da nam se sa prijedlozima svojih tema koje žele da ih obradimo u našoj emisiji jave putem naše e-mail adrese split@mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Isto tako, ako ste nešto propustili u našoj današnjoj emisiji, potražite u našoj rubrici videoteka na adresi www.mreza.tv. Do sljedećeg susreta u eteru, lijepi vam pozdrav!